nalog, novi red, veliko slovo Općinsko državno odvjetništvo u Požegi po zamjenici općinske državne odvjetnice Slavice Milevoj, zarez. Većinu zapravo svog rada samostalno pišem. Razmišljala sam da bi to baš bio koristan alat kad bi ga imala u svom radu, da bi mi zapravo ubrzao rad, naročito u onom dijelu kad se reproduciraju dokazi, kad se nabrajaju nekakvi podaci, brojevi i sl. Koristim ga kao predsjednik suda za pisanje raznih dopisa, dužih ili kraćih. Htio sam vidjeti koje su to prednosti ovog sustava, što ono meni može pomoći u mom radu. Jer sam smatrao da bi ovo programsko rješenje moglo ubrzati i pojednostaviti rad suca i sudačke referade. Uvod izuzeće, razlozi izuzeće, moj potpis. Osim dodavanja riječi, jako su mi korisni predlošci, gdje u tim predlošcima unosim već dijelove ranijih rješenja koja su mi recimo unificirana. Nakon što sam otkrila funkciju Mini, počela sam ga koristiti i za diktiranje sadržaja zapisnika sa sudskih ročišta. Vjerujem da sam duplo brži nego prije, možda i više. Po mom osobnom iskustvu najveća prednost je u ubrzavanju procesa rada. Time je i kvaliteta rada bolja. Punomoćnik tužitelja izjavljuje da je podnesak koji je danas zaprimljen na ovom ročištu od strane tuženika pun paušalnih navoda. Dosta mogu raditi sam na način da diktiram samostalno i presudu i rješenje, a za to vrijeme sudski zapisničar radi one druge poslove. Ako se slučajno dogodi da je moja suradnica na bolovanju ili na godišnjem odmoru, dakle rad sudačke referade ne trpi. Kazneno djelo je počinio pod odlučujućim utjecajem ovisnosti. Na temelju svog osobnog iskustva savjetovao svima tko ima mogućnost, tko ima instaliran uređaj na svom računalu da ga koristi. Nakon godinu dana ulaganja u rad na Newton diktatu, mogu zaista tvrditi sada da su moji diktati, znači ono što napišem, 90% ispravni. To me veseli jer sam se zaista u godinu dana potrudila da svaki dokument koji izdiktiram ažuriram, odnosno da unesem nove riječi u rječnik. Vjerujem da će sustav s vremenom biti još nadograđivan. U tu svrhu je osnovana i radna skupina pri Ministarstvu pravosuđa koja redovito održava sastanke i na kojima sudjelujem i ja.